Best for soil, zelena gnojidba i pokrovni usjevi. Praktične informacije. Pozdrav, moje ime je Mihaela i uzgajam pokrovne usjeve i zelenu gnojidbu. U ovom videu ćete naučiti kako uzgajati pokrovne biljke i zelenu gnojidbu, te zašto su one važno sredstvo u poboljšanju zdravlja tla. Pokrivni usjevi uzgajaju se između žetve jednog glavnog usjeva i sjetve sljedećeg glavnog usjeva. Glavni razlozi za uzgoj pokrovnih kultura su zaštita tla od erozije, povećanje plodnosti tla, poboljšanje strukture tla, olakšavanje infiltracije vode i zadržavanje hranjivih sastojaka u gornjem dijelu tla. Postoji nekoliko izraza za ovu uzgajajuću praksu i oni se mogu koristiti u više ili manje istom smislu, no mogu postojati i određene specifične razlike u gospodarenju usjevima, ovisno o tome koji je vaš glavni razlog uzgoja pokrovnog usjeva. Kad se pokrovni usjevi ugrade u tlo, obično ih nazivamo zelenim gnojivom. Posterni usjevi koriste se kako bi se izbjegao gubitak hranjivih tvari, posebno ispiranje dušika. Kao pokrovne kulture koriste se različite vrste, a svaka ima posebne prednosti i zahtjeve. Neki su otporni na mraz i prežive zimu, drugi se lako smrzavaju. Hranjive tvari koje uzimaju usjevi zelene gnojidbe vraćaju se u tlo kako bi ih iskoristili sljedeći usjevi. Dobro informiran izbor pokrovnih kultura poboljšava rotaciju usjeva. Pokrovni usjevi sa različitom osjetljivošću na patogene od glavnih kultura u rotaciji smanjuju ukupni potencijal bolesti koje se prenose tlom. Baze podataka Best for Soil snažni su alati za utvrđivanje koji se pokrovni usjevi najbolje uklapaju u rotaciju usjeva. Korijenske lučevine i dodatne organske tvari koje osiguravaju pokrovni usjevi mogu potaknuti mikrobnu aktivnost tla i utjecati na sastav mikrobne zajednice u tlu. Oba čimbenika stabiliziraju i pojačavaju mikrobnu zajednicu, što za uzvrat može smanjiti pritisak od bolesti koje se prenose zemljom. Jedna od važnih skupina pokrovnih kultura su različite vrste trava, uključujući neke usko povezane s usjevima žitarica. One brzo rastu, a neke će vrste rasti i na niskim temperaturama. Sjeme za ove kulture lako je dostupno u svim regijama Europe. Usjevi travnatog pokrova mogu se koristiti ne samo kao zeleno gnojivo, već i za ispašu ili hranjenje životinja. Većina vrsta trave je zimootporna. Druga važna skupina pokrovnih kultura je iz roda brasika. Vrlo brzo rastu pa su dobre u suzbijanju populacija korova. Neke se koriste za smanjenje pojave bolesti u rotacijama bogatim žitaricama, a neke kako bi se izbjeglo ispiranje dušika. Neki pokrovni usjevi brasika otporni su na zimu, dok su neki osjetljivi na mraz. Još jedna prednost vrste brasika su njihovi duboko dosežući glavni korijeni koji pomažu u poboljšanju strukture tla. Mahunarke imaju prednost učvršćivanja dušika i na taj način osiguravaju ovo važno hranjivo sredstvo za sljedeći glavni usjev. Kao pokrovne kulture koristi se nekoliko vrsta mahunarki, od malog sjemena djeteline do srednje veličine grahorice pa do boba s krupnim sjemenkama. Mahunarke najbolje postižu svoj učinak početkom sezone, a najčešće se koriste u mješavini s ostalim pokrovnim kulturama. Postoji nekoliko brzo rastućih vrsta koje se obično koriste kao pokrivne kulture, poput facelije, heljde ili nevena. Detaljne informacije o svim tim vrstama objavljene su u informativnom listu Best for Soil. Pokrivni usjevi zahtijevaju isti pažljiv uzgoj kao i glavni usjevi. Dobro pripremljena gredica za sjeme ključna je za uspješan pokrovni uspjeh. Primjena dušika posebno je važna za osiguravanje snažnog pokrovnog usjeva. Iako je sličan glavnim kulturama, dušik koji je ostao iz prethodnog usjeva mora se uzeti u obzir. Priprema sjemenske postelje neophodna je za brzo i dosljedno uspostavljanje usjeva. Treba ga prilagoditi specifičnim potrebama sjemena. Za uspješno uspostavljanje usjeva treba koristiti zdravo sjeme s visokom stopom klijanja.
Za kulture koje se uzgajaju ljeti, potrebno je navodnjavanje, posebno za brzo rastuće vrste poput senfa ili siraka. Odabrani kultivari trebaju biti otporni na najrelevantnije bolesti i štetočine u regiji u kojoj se uzgajaju. Neki kultivari imaju specifična svojstva kao što je sadržavanje sekundarnih metabolita koji mogu prouzročiti biofumigaciju. Više informacija o biofumigaciji dostupno je u posebnom video zapisu i u informativnom listu. Neki pokrvni usjevi ili kultivari nestaće tijekom zime, što će olakšati njihovo uklapanje u tlo sljedeće proljeće. Takvi kultivari nisu prikladni kao zeleno gnojivo u proljeće, jer će se razgraditi prije njihove ugradnje u proljeće. S druge strane, pokrvne kulture koje se uzgajaju ljeti, posebno u južnoj Europi, moraju biti otporne na toplinu. Stoga je izbor kultivara prilagođenih lokalnim klimatskim uvjetima jako važan. Budući da pokrvni usjevi također mogu biti biljni domaćini za bolesti koje se prenose tlom, njihov izbor mora odgovarati rotaciji glavnih kultura koje se uzgajaju zbog stvaranja prihoda. Vrste trava posebno se uklapaju u sustave za proizvodnju povrća u kojima se ne uzgajaju vrste u rodu s travom. Vrste brasika pogodnije su za rotacije s ratarskim kulturama, gdje se s izuzetkom na uljanu repicu obično ne uzgajaju biljke iz roda brasika. Suprotno tome, one se ne uklapaju dobro u sustave proizvodnje povrća, posebno u sjevernoj Europi, gdje se uzgaja mnoštvo povrća iz roda brasika. U konačnici, izbor pokrovnog usjeva ili zelene gnojidbe ovisi prvenstveno o tome zašto su zasijane. Da smanje bolesti koje prenose tla, da se izbjegne ispiranje dušika, da zaštite od erozije, da povećaju organske tvari. Bez obzira na to, kompatibilnost pokrovnih kultura s rotacijom glavnih kultura mora se provjeriti pomoću baza podataka Best for Soil.